U Vukovaru su danas bili i brojni Osjećani, od kojih su neki u grad heroj krenuli još sinoć, i to u sklopu 9. memorijalnog hodočašća Osijek-Vukovar, koji je ovoga puta organizirao UHDDR Zeleno polje. Sa sjetom i stugom, jel se sjećamo prije 21 godinu što se zbilo? Oni koji su nas tukli i napadali još uvijek nisu odgovarali. To je ono što očekujemo. I danas u Beogradu dok pale zastave, mi palimo svijeće. Hvala vam što ste večeras tu i što krećete put Vukovara. Da se nikad ne zaboravi. Ponosni smo na Gotovinu i Markača, ali Osijek nepokoreni grad stavit će točku na i kad Branimir Glavaš bude s nama. Ovo je naš jedan mali dug prema... Neko kaže grad heroj, neko kaže herojima. Mi kažemo heroji koji su branili grad Vukovar. Znači, mi želimo njima dati počast, želimo dati počast svim žrtvama Vukovara i civilnim žrtvama. Želimo našim hodočašćem koje nose naslov Mi ne zaboravljamo. Želimo svima poručiti da mi nikad nećemo zaboraviti žrtvu hrvatskog dragovoljca, hrvatskog branitelja, na čijoj krvi je stvorena samostalna, suverena i neovisna država Hrvatska. Prisjećamo se našeg herojskog grada Vukovara, svih poginulih branitelja unutar grada, kao i ljudi i postrojbe koje su htjeli pomoći tom gradu, ali u ono vrijeme nismo mogli to napraviti. Jednostavno, osjećaj i emocije se svake godine se jače i jače. Na hodočašću su uz Osjećane sudjelovali i građani iz ostalih dijelova Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. I kako kažu organizatori, sretni su što je došao i veliki broj mladih ljudi, koji su sudjelovajući u hodočašću od onih starijih mogli iz prve ruke doznati što se 1991. godine događalo u Vukovaru, ali i cijeloj Hrvatskoj.